Dobar vam dan. Gledate vijesti Osječke televizije. Još jedan osječki skandal danas je izbio na površinu. Pod naslovom Ilegalno u gradskom stanu, a ima pansion od 400 kvadrata, Jutarnji donosi priču o slučaju Damira Junušića, odnedavnog ravnatelja Centra za profesionalnu rehabilitaciju. Na tu funkciju, dodaje se u tekstu, došao je snažnim pritiskom vrha Osječko-baranjske županije, a dok živi u gradskom stanu, bez rješenja, Junušić je na prodaju oglasio pansion sa 6 soba i apartmanom vrijedan oko 800.000 eura, odnosno 6 milijuna kuna. Agencija za obrazovanje odraslih predstavila je rezultate projekta obrazovanja odraslih koji je u proteklih 20 mjeseci ostvario preko 30 radionica na području Slavonije i Baranje. Projekt pod nazivom CARDS 2004. vrijedan je 1,5 milijuna eura, a u cijelosti je odrađen u suradnji s Europskom unijom kako bi pružio potporu razvoju modernog i fleksibilnog sustava obrazovanja odraslih u Hrvatskoj. U Osijeku osnovnu školu nije završilo čak 13.000 osoba, odnosno više od 10% stanovništva, što je zabrinjavajući podatak. Zanadati je se da će ovakvi projekti izmijeniti ovu poražavajuću brojku. Područnu školu Briješće trenutačno pohađa nešto više od 160 učenika. Škola je površine 500 četvornih metara, a jedan od gorućih problema je nedostatak sportske dvorane. U gradskom poglavarstvu doznajemo kako će ovdje uskoro biti građena nova škola po svim pedagoškim standardima. Imaće 5209 četvornih metara, a investicija je vrijedna 47 milijuna kuna. U školi će se odvijati jednosmjenska nastava, stoga je predviđena gradnja 16 razrednih odjela, uz koje idu i prateći kabineti i sportska dvorana. Izgradnjom novog objekta steći će se uvjeti da područna škola preraste u samostalnu osnovnu školu. Radovi bi mogli početi već na jesen, dok se završetak planira početkom sljedeće školske godine. Odlukom gradskog poglavarstva od sutra besplatan prijevoz vozilima GPP-a imaju svi učenici i studenti s prebivalištem ili boravištem u gradu Osijeku. Učenici i studenti na 6 GPP-ovih prodajnih mjesta mogu dobiti zamolbu koju ovjeravaju u školskoj referadi, prilažu joj dokaz o prebivalištu ili boravištu te plaćaju samo inicijalnih 20 kuna za troškove izrade beskontaktne karte, takozvane butre. Školarci koji već otprije imaju butru moraju samo besplatno produžiti njezino trajanje, s tim da će učeničke karte vrijediti do 30. lipnja, a studentske do 31. srpnja, dakle do kraja nastavnih godina. Pred novinarima su govorili članovi Hrvatske narodne stranke Liberalnih demokrata, a na temu kampanjske antirecesijske mjere aktualne gradske vlasti. Kako su istaknuli vršitelj dužnosti predsjednika Stjepan Čuraj te dopredsjednik Zoran Ranđelović, antirecesijske mjere više su odraz preuranjene predizborne promidžbe, a u manjoj mjeri stvarne pomoći građanima. Ovom prigodom predloženo je osnivanje gradskog fonda za pomoć malim i srednjim poduzetnicima i obrtnicima koji zbog povećanja kamata na kredite dolaze u ozbiljne probleme s poslovanjem. HNS-ovci predlažu i smanjenje najamnina za gradske poslovne prostore te smanjenje plaća savjetnicima u gradskoj upravi. Maloprodajne cijene naftnih derivata na ININim benzinskim postajama od ponoći su više za 3,1 do 6,8%. Eurosuper je poskupio 3,1% ili 21 lipu po litri i prodaje se po cijeni od 7 kuna i 2 lipe. Više od 7 kuna po litri košta i Super Plus 98, kojemu je nova cijena 7 kuna i 7 lipa. Za 3,2% poskupio je Super 95 i nova mu je cijena 6 kuna i 87 lipa. Za 3,5, odnosno 3,6% poskupljuju Eurodizel i Dizel, pa se od danas Eurodizel prodaje po 6 kuna i 56 lipa po litri, a Dizel po 6 kuna i 38 lipa. Uz poskupljenje od 6,8% nova cijena plavog dizela je 3 kune i 45 lipa, dok je cijena loživoga ulja 3 kune i 82 lipe. Sutra će, najavljuju prognostičari, biti umjereno i znatno oblačno vrijeme, dok se poslijepodne mogu očekivati i sunčana razdoblja. Puhat će većinom slab istočni i sjeveroistočni vjetar, a temperatura zraka će malo porasti. Ujutro tako možemo očekivati oko 10, a tijekom dana i do 18 Celzijevih stupnjeva.